Osman Karić isprazivo je Jovana Ljubi bivšu djevojku svog sina Stefana, nakon čega mu je ona žestoku uzvratila. Raskit Stefana Karić i Jovana Ljubi Savljević je veliku prašinu kada se desio, a njihovi fanovi se i dalje prepucavaju na društvenim mrežama, povodom čega se oglasi i Osman Karić koji je u nekoliko navrata već proživao bivšu snajku. Ne doj, bake je krivim je Stefan što Jovana, da ne pričam šta. Deset mjeseci sam tu devojku dvorio, sada nas pljuje i sarađuje sa tim njenim više neće ući ni jedna u kuću dok ne bude za udaju. Ni jednu više neću da primi. Dosta su nemoralne ovdje prolazile kroz ovu kuću. Izjavio je Osman, a misica mu je uzvratila na to. Nisam baš u toku zato što sam blokirana, ali mi određeni ljudi šalju njegove storije šta vidim po portalima vidim. Odlučila sam nakon i one jedne izjave da neću nikada pljuvati u bunari skok sam pila vodu. Ostajem pri tome da privatne stvari ne komentarišem. Pokušavam da gradim karijeru bez da li smatram da sam dostigla dovoljno neki nivo da se nalazim u javnosti time što sam voditelj kada ne miješam privatni život i je ljubav jer nisam potpisao ugovor na privatni život, poručila je Jovana. Ne pronalazim se u tom košu da sam k koja je šetala po kući, stvarno ne bih voljela da me tako posmatriju poslije svega. A to da ih pljujem nije istina, ja se ponavljam, ne oglašavam, ne postoji neki moj live ili intervju gdje ih pljujem, to ne radim. Da to radim, počela bih to da radim od prve Stefanove iz. To što ću tim je samo moja veličina jer nisam tako vaspitana da iznosim takve stvari. Baš ružno. Izjavila je Jovana Ljubisavljević. Ti Aliti učesnik i kaskader Uroš Ćertić svojim agresivnim ponašanjem privlači veliku pažnju u realitiju zadruga. On je pri izvjesnog vremena priznao da mu se u realitiju od svih djevojaka jedino sviđa Maja Marinković i da bi samo sa njom bio u vezi. Međutim, došlo je do potpunog preokreta kada je ona stupila u vezu sa Markom Markovićem. Uroš je po svemu sudeći do izbacili takta te je Maju nazvao ni manje ni više nego nakazom što je nju razbjesnilo i od tada su njihovi odnosi zatajili. Međutim, ono što malo govo zna jeste kako zapravo izgleda žena sa kojom je Uroš prije dvije godine dobio sina. Istina je. Postao sam otac, dobio sam sina. Nikola se zove. Ima već par mjeseci. Mi smo to strogo čuvali od javnosti. Malo ljudi je znalo da je Ivana trudna. Otkrio je Ćertić jednom prilikom. U emisiji preživeli na K1 i dodao kada smo dobili deti imao sam 38 godina i Ivana 35. Trudnoća je bila visoko rizična. Svaki dan sam joj kod je kod kuće davo inekcije za razređivanje krvi pošto ima blagi oblik trombofilije. Borila se kao lavi sve hrabro izgurala. Ponosan sam na nju. Mislim da svaka žena zbog onoga što prođe u trudnoći i na porođaju pa i kad stigne beba zaslužuje orden. Tokom veze sa Ivanom Uruš je bio uhapšen, a ona je svo vrijeme bila uz njega. Jedno vrijeme su čak planirali da se ocelu u Grčku, prenosili su domaći mediji. Inače, domaći mediji su prenijeli u septembru gdje je Čertice napustila supruga zbog porodičnog nasilja. Bivša partner guruše Čertice, s kojom ima i dijete, prijavila je policiji da je kaskader nasrnuo na nju Čupao je vuka od Davi i hvatao rukama za lice. Dostavila je čak i video zapisa sigurnosnih kamera i stana na kom se navodno vidi kako Ćertić nasrće na nju i fizičke maltretira, rekao je izvor za kurir. Maja Marinković i Uroš Ćertić ušli su u sukob jer je on komentarisao njen moral spog čega je ona burno reagovala. Marinković je u jednom trenutku izgubila kontrolu i udarila Ćertića šoljom, što je strogo zabranjeno u bijeloj kući kao i svaki vid i oblik nasilja. Podsjetimo, Maja Marinković napala je Uroša Ćertića kada je saznala šta sa Sandrom Bakšom priča o njoj. Bogdan i Veljko Ražnatović nedavno su saopštili da će za pet mjeseci ponovo postati roditelji, a Ražnatović će, kako kažu, dobiti još jednog dečaka koji će se zvati Krstan. Iako su mnogi mislili da se mladi par za ovo ime odlučio jer ga je nosio neko od njihovih predaka, Veljko je ovo demantovao. Krstan je posebno staro srpsko ime, unikatno je, nije često, što je svakako još bolje za nas. Ja sam Veljko i nikada me nisu zvali po nadinku, pa smatram da ni moj sin neće imati nadima. Krstan je dovoljno, rekao je bokser. Veljko u svim svojim intervjuima isticao da neizmjerno voli Bogdanu, te da ga je Bog pogledao kada je ona postala njegova žena. A da je zaista tako svjedoči njegova objava na Instagramu, gdje po ko, ko, ko zna koji put izjavio ljubav svojoj lijepoj supruzi. Naime, na njegovom Instagram profilu osvanula je fotografija trudne Bogdane Ražnatović, a reči koje uz nju napisao Veljko oduševile su sve njegove pratioce. Kuku što mi je lepa žena, napisao je bokser. Pevač Marko Bula završio je sinoć u urgentnom centru zbog povreda koje mu je nanela supruga Marija, a sada su isplivali i novi detalji drame u njihovom porodičnom domu. Marija je supruga prema nezvaničnim informacijama kurire još sinoć udarala rukama i nogama i grebala noktima, a pjevač je navodno policiji rekao da već duže vreme trpi psihičko nasilje i da i ranije bilo fizičkog sukoba između njih dvoje. Bulat prema našim saznanjima prethodnu stanu pronašao neke cevčice koje odneo na analizu, a navodno je na njim utvrđeno sustvo psihoaktivnih substanci. Nakon toga je izbila svađa između supružnika. pa je suprugu nazvao narkomankom, dok mu je Mariju Besu udarila nekoliko šamara i počela da ga šutira nogama i grebe. Marija Bulat je za kurir kratko rekla da se nalazi u bolnici da ne može da priča. Ona je također prema našim seznanjima u trećem osnovnom tužilaštvu podnela prijavu protiv supruga za porodično nasilje. Marija Bulat podsjetimo po prošle godine uhapšena u svom salonu zbog navodne primopredeje kokaina. Marka Bulat i njegovu suprug u 2017. godine privela je policiju u Crnoj Gori također zbog posjedovanja narkotika. Marija je tokom ispitivanja tvrdila da je droga njena. Kristijan Golubović zida kuću na Vračaru u kojoj planira da živi sa svojom porodicom, budućom suprugom Kristinom, njihovim djetetom koji bi trebalo se roditi oko nove godine, ali i njegovim sinom Lazarom. Golubović posjeduje dva placa i ima opciju da jedan prepusti investitorima, što je, kako kaže, najbolje rješenje. Za drugarka Nastasije Stanović Palčica objelo Danila je da je rediteljka Jelena Golubović navodno tražila novac od njenog bivšeg dečka dok Ivan Marinković iznio potom poprilično šokantne priče o samoj Palčici. Niko mene nije poznavao i sad kad sam ušla svi ste čuli neke priče, rekla je Palčica, koja je bio momak koji je to optužio za pare, upito je Ivan. Ne znam o čemu pričaš, rekla je Palčica pa se obratila Jeleni Golubović i optužila je da se vidjela sa njenim bivšim momkom dok su oni bili zajedno. Kao i da mu je tražila novac. Albertu si tražila novac da popraviš auto, 200-300 eura. Oni su se družili. Čitala sam poruke, rekla je Palčica. Za sat vremena si tražila 300 eura, a to je kazala Palčica, rekao je Neca. Ja i on nismo nikada bili u takvom odnosu. Nismo seli na piće, samo smo se našli da mu dam knjige jer je bio bolestan, rekla je Jelena. Vidjela sam se sa s njim da ja nisam znala. U našem kafiću mi je jedva pružila ruku kad me vidjela, rekla je Palčica. Futbaler Vujadin Savić i gumica Mirka Vasiljević pojavili su se zajedno na premijeri jednog filma gdje je navodno došlo do svaće. Naime, kako prenosi srpski telegraf, u jadin Savić napravio je užasnu scenu suprozi Mirke Vasiljević kada ga je zamolila da izađe sa njom na crveni tepih da ih fotografišu predstavnici medija. Svečana ceremonija održana je u centru gradu u MTS Dvoranija. Sve zvanice su imala obavezu da prvo prošetaju crvenim tepihom, poziraju i fotkaju se za predstavnike sedme sile, a onda uživaju u filmu. Ovaj protokol se na navodno nikako nije dopao bivšem futbaleru Jadinu Saviću. On je sve vreme bio rezervisan, amršten i ljut. Nego je što ga fotoreporteri snimaju i slikaju. Kada ga je Mirka zamolila da izađu zajedno na crveni tepik gdje ispoziraju, je pa je urlo, piše Republika. Beži bre, idi sama, ne zanima me to, vi ko na ženu pred svima i sve vreme maho rukama. Mirka ga je odveli za stuba da ga urazumi i pokuša da mu objasni da bi bilo lepo da imaju zajedničke fotke, ali on je ostao neumoljiv. Dok je ona pozirala, on je iskoristio priliku da nestane u masi zvanica, iako je minut pre doživjela neprijatnu scenu od supruga Vujadina, Mirka je pozirala sa osmehom, baš kao prava gumica, sakrivši da je htjela u zemlju da propadne zbog rasprave koju su vidjeli svi koji su se našli u blizini.